A meni je veliko zadovoljstvo da u studiju Al Jazeera na Trgu Bana Jelačića mogu pozdraviti gospodina Dejana Jovića, savjetnika predsjednika Republike Hrvatske. Dobrodošli u program Al Jazeera. Hvala lijepo. Evo, gospodine Joviću, nije baš najsretniji trenutak za ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Bugarska i Rumunjska ostavile su gorak okus. Vidjeli smo malo čas u programu prepreke koje imala Hrvatska na tom putu i stvari koje su išle teže. Postoji li mogućnost da se s Hrvatskom dogodi nešto slično kao s Bugarskom i Rumunjskom? Kad se radi o vremenu, naravno i Hrvatska je htjela puno ranije ući u Europsku uniju i potpuno smo svjesni da je 2004. a potom i 2007. bilo jednostavnije i da su te zemlje koje su tada ušle mogle više računati možda i na samu financijsku i svaku drugu pomoć Europske unije. Ali znate kako se kaže, bolje kasno nego nikad. I zapravo nikad nije kasno. Postavlja se pitanje je li sad prekasno ili ne. Svaka zemlja ulazi onda kada je vrijeme u njoj samo i kada sama Europska unija želi da ona uđe. Hrvatska je već neko vrijeme u gospodarskoj krizi i mi očekujemo da ona ubrzo iz toga izađe. Tako da ja mislim da ako postoje neki strahovi da bi se ta kriza mogla produbiti sa Hrvatskom jednom kad uđe u Europskoj uniji, to mi se ne čini vjerojatnim. Hrvatska je povrh toga, možda upravo zbog primjera koje ste naveli, Rumunjske i Bugarske, imala mnogo teže pregovore i prošla je kroz mnogo više filtera i morala je zadovoljiti više kriterija nego neke od tih zemalja. A konačno, ako gledamo danas, loše vijesti dolaze ne samo iz zemalja koje se tek pridružuju Europskoj uniji ili koje su se tek pridružile Europskoj uniji, nego nažalost i iz zemalja koje su već dugo članice Europske unije. Tako da je danas teško reći, geografski locirati neku krizu i političku i gospodarsku u Europi. Prije 10 ili 15 godina, naravno, Zapadni Balkan je bio centralni problem cijele Europe. Danas govorimo o nekim drugim zemljama, na jugu, možda čak nekima i na sjeveru, koje imaju ekonomske, a jednim dijelom i političke probleme. Gospodine Joviću, iako još u Solunskoj deklaraciji iz 2003. godine stoji da je budućnost Balkana u Europskoj uniji, čini se da ipak Brisel diže dosta jako tu kočnicu. Zašto? Pa čini mi se da je Europska unija zaokupljena ekonomskim problemima i da je to možda uzelo malo previše njene energije, jer što se nas tiče ovdje u ovom dijelu svijeta, za nas Europska unija nije samo ekonomska zajednica. Za nas je ona prije svega antiratni projekt. Ona je zajednica slobode i sigurnosti, zajednica u kojoj možemo pomiriti jednu i drugu ideju i možemo očekivati napredak i u smislu slobode i u smislu sigurnosti. Tako da ja mislim da bi bilo vrlo važno da se cijeli europski projekt ne svede samo na ekonomsku dimenziju. I upravo ovo što Hrvatska sad ulazi u Europsku uniju, mislim da je ogroman doprinos politici mira u cijeloj Europi. I tako mi gledamo i na pitanje proširenja. Mi želimo da sve druge zemlje koje žele postati članicama Europske unije što prije uđu, jer to vidimo kao najbolje jamstvo mira i sigurnosti i istodobne slobode. Kada govorite o proširenju Unije, nastavimo još kratko s tom temom. Neki kažu da upravo zbog toga što je Europa 90-ih iznevjerila bivšu Jugoslaviju i zemlje koje su se poslije samostalile, da sada nema moralno pravo zatvoriti svoja vrata istim tim zemljama. Već ih je jednom kaznila. Dobro, moral i politika, to je sad ozbiljno pitanje. Jasno. I ovisi s koje strane političkog spektra dolazite. Kad smo kod toga tko je iznevjerio narode bivše Jugoslavije, mislim da nažalost nitko i nije iznevjerio kao što su oni sami sebe. I u nekom fundamentalnom smislu oni sami sebi duguju članstvo u Europskoj uniji i pripadnost jednom velikom europskom projektu koji se pokazao kao najveće jamstvo mira i stabilnosti u regiji. Mislim da ovi neki historijski aspekti sigurno imaju neku ulogu, ali prije svega u smislu daljnjeg stabiliziranja Europe. Ja mislim da Europa nije gotova dokle god imamo neku rupu, bijelu rupu na mapi Europe koja se pojavlja između Bugarske, Rumunjske s jedne strane i Hrvatske sad s druge strane, tako da... Apsolutno, upravo je to moje sljedeće pitanje. Dakle, četiri zemlje, Srbija, Makedonija, Crna Gora i Turska su zemlje kandidati za članstvo u Europskoj uniji. Neke zemlje poput Turska, ako se ne varam, čeke već 54 godine. To je još iz onog vremena Europske zajednice. Nakon njih zanimljivo je sljedeća zemlja koja najduže čeka je Bosna i Hercegovina. Čega se to Brisel boji? Boji li se Brisel različitosti kulturnih, političkih ili upravo rješenje
privući različitosti sebi i pokušati živjeti u jednom finom suživotu? Teško je govoriti o Briselu kao o jednoj jedinici. U Briselu ima ljudi koji zagovaraju vrlo snažno članstvo Turske, a naročito zemalja smanjenog Zapadnog Balkana sada u Europskoj uniji. Ima i ljudi koji su u tom smislu skeptični. Razlike su političke. Pitanje je jednim dijelom identiteta Europske unije. Oni koji drže da je Europska unija prije svega liberalni projekt, utemeljen na ideji slobode i ljudskih prava, bez obzira na različitosti, smatraju da je proširenje Europske unije apsolutno nužno i u to uključuju i Tursku i svaku drugu zemlju koja želi biti članicom Europske unije i zadovoljava kriterije i standarde. S druge strane, naravno, znamo da ima onih koji na Europsku uniju gledaju malo konzervativnije i tradicionalnije, povezuju taj koncept sa kršćanstvom prije svega i u tom smislu možda postoji određeni oprez, odnosno želja da se uspostave jasnije granice, granice takozvane civilizacije. Ja osobno pripadam ovoj prvoj grupi, dakle liberalnoj, ja smatram da svaka zemlja koja želi biti članicom Europske unije mora imati šansu. Kojih je više? Ja sam duboko uvjeren da je liberala više, ali kao što vidimo, u posljednje vrijeme događaju se u nizu zemalja obnove antiliberalnih politika, nacionalizma u nekim situacijama ekstremizma. Također moramo biti jako oprezni oko toga da se to ne bi dalje širilo. Gospodine Joviću, hvala najljepše na vašem vremenu za Al Jazeeru. Hvala lijepa.